Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate novo izdanje emisije Sprint Specijal. Za večera smo vam pripremili dosta toga, a krenut ćemo s nogometom kao i svaku emisiju. Ovog vikenda odigrane su utakmice drugog kola nogometne Premier lige. Hercegovački derbi između Zrinskog i Širokog završio je minimalnom pobjedom plemića. Radnik, Borac i Sarajevo ostvarili su gostujuće pobjede, dok je neočekivan poraz doživio Željezničar. Mladost Doboj Kakanj bila je bolja rezultatom 2-1. Vitezi Krupa podijelili su bodove odigravši 1-1. Ljestvicu predvode Borac, Zrinski i Mladost sa po 6 bodova. Naša ekipa bila je na 53. hercegovačkom derbiju. Pogledajmo izvještaj s ove utakmice i izjave trenera. 7000 gledatelja došlo je ispratiti još jedan hercegovački derbi. Obje momčadi u prvenstvo su ušle s pobjedama i puni optimizma dočekali ovaj susret. Plemići su mogli povesti već u 5. minuti, kada nespretno reagira Bernardo Matić. Zrinski je 2 puta prijetio preko Tonija Jovića, koji je bio raspoložen za igru. U 23. minuti najbolja prilika za plemiće, koju je upropastio Miloš Filipović i pritom ozlijedio vratara Širokog Luku Bilobrka. Ipak, Bilobrk je ostao braniti do kraja utakmice. Široki je svoju priliku imao preko Josipa Ćorića nakon sjajnog proigravanja Krstanovića. Istaknuo se vratar plemića Pirić. U 35. minuti Luka Menalo pogađa gredu, tako da se na odmor odlazi bez golova. Početkom drugog poluvremena plemići ne iskorištavaju zbunjenost obrane Širokog. Tako da nismo gledali previše uzbuđenja sve do 71. minute, kada Marin Galić pravi pritisak na Markovića. Lopta dolazi do Filipovića kojeg ruši Bernardo Matić. Sudac Čujić iz Tomislav Grada opravdano pokazuje na bijelu točku. Siguran je bio Toni Jović. Do kraja utakmice nismo vidjeli mnogo uzbuđenja. Ostalo je Zrinski 1, Široki 0. Mislim da je utakmica bila otvorena s jedne i druge šanse. S jedne i druge strane, pregršt šansi na oba gola. Što se tiče faze napada, pogotovo prvo vrijeme sam bio zadovoljan, stvarali smo prilike. Falilo je malo koncentracije u tom završnici, imali smo i stativu. Volio bih pogledati ova dva opsajda, na meni ruku sumnjiva za mene. Oni čime nisam zadovoljan, to je jednostavno bio pristup, jer ovo faza obrane protiv ovakvog protivnika, jednostavno danas smo odigrali kriminalno. Obrambeni igrači, jednostavno sva tri stopera, pogotovo vamo s desna, nisu bili na razini i kad imate ovakve protivnike, kad imate neugodnog igrača poput Jovića, jednostavno sam razvalio naše stopere. Tu smo imali najviše problema, nije bilo korekcije, tako da imali smo dosta problema u obrani. Penal je bio čist, mi moramo dobro izanalizirati ovu utakmicu. Očito da neki pojedinci se malo zadovoljili i opustili, a na taj način ne možemo igrati, pogotovo protiv ovakvog protivnika, a i ne želim da tako igram. Znači toga neće biti i nema mjesta u našoj slačionici. Znači, nećemo pognuti glave, izanalizirati utakmicu, vidjeti gdje smo griješili i okrenuti se sljedećim kolom. Skoro pa u potpunosti nema šta posebno dodati nakon riječi mog kolege. Mogu konstatirati da prvo poluvrijeme je bilo otvorno i sa jedne i s druge strane. Mislim da je fizički jedna i druga ekipa uložila dosta truda u prvo poluvrijeme, pogotovo Široki s kretnjama Menela Krstanovića, stvarao nam je zaista u prvom poluvremenu dosta neugodnosti, pogođena prečka, još jedna
situacija pred našim golom su doveli do toga da smo zaista imali problema u prvom poluvremenu, iako smo i mi na neki način imali jednu, dvi, skoro pa rekao bi mrtve prilike. Po meni za gledljivo prvo poluvrijeme, puno ritma, dok je drugo ritam pao, možda i nesvjesno i jedna i druga ekipa nisu željele kao u prvih 45 minuta da uđu u neki preveliki rizik prema naprijed. Čekala se eventualno pogreška jedne ili druge odbrane, jednog ili drugog pojedinca iz jedne ili druge momčadi. I eto, nakon jedne takve možda i pogreške došao je taj 11-terac iz kojeg smo i dobili utakmicu. Mislim da upravo taj jedan zgoditak možda je bio prevaga, odnosno neki kvalitet koji smo više imali večeras u odnosu na Široki. Tonija Jovića hvalio je trener Širokobriježana, ali i Slišković je svjestan njegove kvalitete. Iako nije klasičan napadač, uz Filipovića i Todorovića stvara probleme svim momčadima. Jedan nizak, eksplozivan, brz, živ igrač može unijeti mnogo pometnje u protivničkoj odbrani. Tako da je to on u zadnje vrijeme odrađivao veoma kvalitetno i u Sarajevu. Nezgodan je. Kad se uvali, ima ga. Nezgodan je i teško ga je začuvati. Tako da dok god to ide, mi ćemo probati forsirati to dokle god to bude davalo rezultate. Naravno, s njim kao u špici, sa Filipovićem i Todorom, sa jedne i druge strane, dobili smo na toj nekoj brzini. Ali mi moramo dosta poraditi na tome da u pravo vrijeme te kvalitetne lopte dolaze do njih. To je onaj naš problem sad malo sredine terena. Ali sve u svemu nastojat ćemo da nastavimo sa Jovićem na toj poziciji. Zrinski je nakon 4 utakmice u kojima nije uspio postići pogodak na domaćem terenu protiv Širokog, došao do pobjede u hercegovačkom derbiju. U sljedećem kolu gostuju kod Radnika u Bijeljini, dok Široki dočekuje Čelik. Ženski nogometni klub Široki Brijeg može se pohvaliti novim pojačanjima. 3 igračice iz Tomislavgrada došle su kako bi pojačale konkurenciju u ekipi Ivana Kvesića. Naša ekipa bila je na službenom predstavljanju. Zacrtani cilj pred novu sezonu se zna, a to je osvajanje titule u prvoj ligi federacije i ulazak u Premier ligu. Trener Ivan Kvesić zadovoljan je zbog dolaska pojačanja koja su pomno birana. Idemo jednim koracima. Kao što ide naš, pod navodnicima, brat, nogometni klub Široki Brijeg, koji je u organizacijskom smislu, mislim, u državi najbolji. Ne trebamo dalje tražiti model na koji ćemo mi dovoditi svoje igračice, pa smo tako uzeli taj model od nogometnog kluba i radimo i dovodimo igračice koje su karakterno odgovarajuće za našu ekipu, igračice koje su odlične igračice, odlične sportašice i odlični ljudi. Marija Radoš članica je reprezentacije Bosne i Hercegovine do 19 godina i ima iskustvo treniranja s igračicama njemačkog Bayer Leverkusena. Marija Perić je sjajan golgeter koja je u 4 utakmice u prošloj sezoni postigla čak 15 pogodaka. Ivana Grgić došla je popuniti poziciju na lijevom boku. U Širokom su sjajno primljene, te kao i trener očekuju ulazak u najviši rang. Široki Brijeg, upoznati smo s njima, imali smo par utakmica, to je savršena ekipa. Očekujemo i osobni napredak, napredak cijele ekipe, a tako i ulazak u Premier ligu. Mislim da je najveći cilj plasman u Premier ligu, a doček i to stvarno je fino je sve ispalo. Došli smo u Široki da prije svega pomognemo ekipi i ostalim curama koje tu igraju da uđu u veći rang, jer znamo svima je želja da ne ostaje uvijek na istom, nego da se ide uvijek na najviše što se može. Nadamo se da ćemo se dobro uklopiti u ekipu, jer cure su stvarno super i dobro igraju i nadamo se da ćemo im pomoći puno za plasman u Premier ligu. Iako su klub prethodno napustile neke igračice, od kojih je najzvučnije ime zasigurno Marija Stojanović, klub je brzo reagirao i doveo adekvatne zamjene. Kvesić smatra kako je Široki organizacijski ispred svih ostalih klubova u Bosni i Hercegovini, a djevojkama koje su napustile klub želi sreću u nastavku karijere. Otišla nam je napadačica, otišla nam je stoperica, mi smo te pozicije odmah zatvorili sa ovim ovdje igračicama. Dakle,
Vidjet ćemo na terenu. Ono što sam ja upoznat, što sam vidio, ne bi trebalo biti tu neke velike razlike. Naprotiv, uz dobar rad, uz malo jače treninge i to, nećemo izgubiti puno na tim poljima. Pripreme su zakazane za 3. kolovoza, mjesec dana kasnije, 3. rujna, Širokobriježanke će ugostiti zagrebački Dinamo u generalnoj probi pred početak nove sezone. Košarkaši Zrinskog igraće u regionalnoj košarkaškoj drugoj ABA ligi. Tu vijest primili su s oduševljenjem. Cijela uprava sa oduševljenjem je primila vijest da je Zrinski taj koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu u ABA ligi 2. Zaista nismo krili oduševljenje, išli smo i u javnost sa tom informacijom, jer to je veliko. Znači, ako bude po uzoru na ABA ligu 1, ne sumnjamo, mislim da ne sumnjamo i u organizaciju ABA lige 2. I to će biti jedan veliki iskorak za naš tim. Znači, gledalo se uspjeh od prošle godine kada je Zrinski sjajne rezultate ostvario? Pa u biti proteklih sezona ABA je uvijek držala se onoga da se kriterij jedini bude po plasmanu. Mi smo očekivali i ove godine formiranje same lige da će biti po plasmanu. I evo, ispostavilo se baš da je to taj naš adut koji je išao nama u prilog. Igraće se i predkvalifikacijski turnir u kojem su tu ljudi iz Širokog Brijega, Sloboda, koji će opet još dvije momčadi ući u ovi 10, se već zna. Da. Makedonija će imati jednog predstavnika, Hrvatska jednog. Još ima 6 kandidata, od tih 6 kandidata na 2 turnira izabrat će se još 2 tima koja će učestvovati, popuniti brojeve Makedonije i Hrvatske. Znamo kakva je situacija sa našom dvoranom, hoće li se moći igrati regionalna liga u Mostaru? A morat ćemo nešto uraditi da je malo ipak moderniziramo, prilagodimo grijanje, hlađenje, slačionice i tako da je malo uredimo kako bi komisija prihvatila Mostarsku dvoranu kao adekvatno za odigravanje ovih utakmica. Evo, što se tiče sastava, hoće li biti nekih pojačanja, možemo nešto najaviti? Znamo da se Ali Demić oporavi nakon teške ozljede koljena. Da. Pa sami povrat kod Demića, mislim da bismo bili sigurno puno jači nego prošle sezone. Tu bi trebalo još možda jedno doći pojačanje na poziciji dvojke, znači beka šutera i uglavnom 80% ekipa od prošle sezone će ostati tu. Ekipa je trenirala do prije nekoliko dana po ovim vrućim vremenima, sada su na odmoru, imaju vremena dovoljno se pripreme za novu napornu sezonu. Ponovno okupljanje 17.8. Znači, napravit ćemo, trenirali smo do 15.7. mjesec dana pauza, pripreme polaze 17.8. Imamo informacije, ABA Liga 2 da bi trebala krenuti samim početkom 10. mjeseca. Znači, već tada bi trebali biti da budemo top spremni. I mislim da ćemo mostarskoj publici kroz cijelu godinu pružiti baš gušt za sladokuse, košarke. Imaće se šta da vidi. Uprava kluba već je dovela 2 igrača. U pitanju je bivši reprezentativac Bosne i Hercegovine Marko Šutalo i mladi Ivan Miličević. A streljački klub Alfa iz Širokog Brijega organizator je Alfa Lige. Ovog vikenda odigralo se 7. kolo, a naša ekipa posjetila je ovo natjecanje. 20 natjecatelja iz cijele Bosne i Hercegovine dolazi u Široki Brijeg kako bi se natjecali u ovom adrenalinskom sportu. Iako je streljaštvo skup i manje popularan sport, ovi ljudi u njemu vide nešto više. Naša ekipa u to se i sama mogla uvjeriti. Nakon nekoliko ispaljenih hitaca, lakše je shvatiti ljubav ovih ljudi prema streljaštvu. Osim borbe za prvo mjesto, svaki od njih se bori i s vlastitim granicama. Upravo je zato ovdje psihologija s rezultatom vezana snažnije nego u bilo kojem drugom sportu. Lovac nikad ne bi išao ulov radi koristi koliko mesa ulovi, nego radi toga što postoji nešto u ovome što vas vuče, ovome ili onome. Znači, adrenalinski sport kao takav relativno je skup, zato je malo brojan, ali evo, ima nas, malo nas, jel nas ima. Takmiči nas jednom mjesečno, ja jedva čekam tu nedlju da dođem ovdje, već je unaprijed isplanirano sve, odgodim ove obaveze koje imam za drugi vikend i tako da sam redovan ovdje. Evo, koliko ste vi uopće u ovom sportu i kako to funkcionira u vašem klubu, Sara? Pa ja sam otprilike 5 godina u ovom sportu, a naš klub je osnovan prije 3 godine, intenzivno radi već 7-8 mjeseci. Sad nemamo puno IPSC takmičara, ali radimo na tome da povećamo. Međutim, klub ima oko 200 članova, pa ćemo probrati ove neke mlade koji žele da se nastavi takmičiti u IPSC-u i tako vršimo obuke i nadamo se da će za iduću sezonu biti već spremni određen broj takmičara.
Streljački klub Alfa osnovan je prije 13 godina, funkcionira na temelju entuzijasta koji ga održavaju. Širokobriježani se mogu pohvaliti kako imaju jedino strelište u Bosni i Hercegovini gdje mogu doći i amateri da se okušaju u ovom sportu. Svako kolo Alfa lige održava se u Širokom, a do kraja su ostala još tri. Sama liga se sastoji znači od 10 kola, boduju se 7 najboljih kako ekipno tako i tako i pojedinačno. Nakon toga slijedi proglašenje pobjednika. Nakon svakog kola naravno izbacuje se rezultati i onda ti rezultati kao što rekao upadaju u konačno vrednovanje. Imamo mi u BiH još par strelišta, međutim to su uglavnom strelišta zatvorenog tipa gdje isključivo je država vlasnik toga i civilima mahom nije dozvoljeno znači pristup tome osim uz nekakve posebne dozvole, što naravno ograničava razvoj sporta kao takvog. Alfa Charlie i Delta običnim ljudima ne predstavljaju ništa, no natjecateljima u streljaštu donose bodove. To su mete koje su šesterokutnog oblika s tri zone bodovanja. Alfa donosi 5, Charlie 3, a Delta 1 bod. Boduju se samo dva najbolja pogotka. Ukoliko se dogodi promašaj, bodovi se oduzimaju. Ljubav prema ovom sportu dolazi od mladih dana. To bi se moglo reći za nas krajišnike gore iz Cadinske krajine da je tradicija. A inače tu dolazimo već nekih 7-8 godina, imamo fantastične uvjete što se tiče samih sportskih terena, a ono što je najvažnije to je kolegijalnost i odnos domaćina prema nama, tako da nam je zadovoljstvo da dođemo tu svaki put i to se već odvija za njih nekih 7-8 godina i nastavit će se u budućnosti. Jeste li zadovoljni rezultatima? Rezultati uvijek mogu biti bolji i jedan od ciljeva je da čovjek pobjedi sam sebe, odnosno da bude bolji nego što je bio prošli put i to ide sve svojim tokom. Tako da nam je drago da vidimo i taj napredak, ali ne samo kod nas, nego i kod drugih kolega, jer samim tim i sam sport napreduje i čini nas još bolji. 100%-ni u ovom kolu bio je Zoran Hrkać, dok je drugo mjesto zauzeo Damir Draškić sa 6,8% zaostatka. Treba reći kako i u ukupnom poretku drže prve pozicije. Ovaj sport vole i žene. Jučer je nastupila Selma Osmanagić-Klico. Ja sam trenutno u zadnje dvije godine po plasmanu najbolji strijelac u BiH, jedan od pet u regiji, ovisno kako se gdje sretnemo. A profesor Draškić i ja otpucamo pred meč da bi mogli sud danas podijelimo se u dvije grupe. Jednu grupu vodi on, drugu vodim ja i onda na kraju se to sve sabire stavlja u kompjuter. Sedmo kolo Alfa lige prošlo je bez problema. Svi natjecatelji su otišli zadovoljni, a iduće kolo je na rasporedu 27. kolovoza. Liga mjesnih zajednica grada Mostara polako se približava kraju. U petak smo saznali 4 četvrtfinalista, a to su ekipe Balinovca, Rudnika, Rodoča 2 i Jasenice. U ovim trenucima igraju se ostale utakmice osmine finala, a u petak je planirano veliko finale. U sljedećoj emisiji možete pogledati detalje sa završnice, a nakon završetka Lige mjesnih zajednica ljubitelji malog nogometa imat će priliku vidjeti igrače iz cijele regije na jakom turniru koji počinje za točno tjedan dana. Za one najbolje osigurane su visoke novčane nagrade. Ja i kolege iz organizacijskog odbora, svi smo uključeni u sport dugi niz godina i mislili smo da Mostar zaslužuje jedan turnir ovakvih pozicija. Nagradni fond, kao što znate, 20.000 maraka i mislimo da je to ono što Mostar zaslužuje. A različite su nagrade za juniore i seniore? Tako je, za seniore je kotizacija prijave ekipe 200 maraka, prvo mjesto je 10.000 maraka, dok je za juniore 100 maraka kotizacija, a prvo mjesto 1.000 maraka. A otkad dokad traje turnir? Turnir kreće sa izvlačenjem parova 4. i 8. a početak turnira, to jeste prvo kolo, odreći se 7. i 8. Završetak turnira još ne možemo točno znati dok ne budemo imali potpun broj ekipa koje će se natjecati. A hoće li biti nekih zvučnih imena malog nogometa? Pa ono možda što je u Mostaru najzvučnije, mogu reći ljubimac navijača grada Mostara, to je hrvatski reprezentativac Josip Sutton. I iz čitave regije imamo dosta igrača, čak nadamo se da će nastupiti dosta igrača iz reprezentacije Bosne i Hercegovine. Imali smo upite iz cijele regije kako Crne Gore, Srbije, pa evo vidjet ćemo ko će sve doći. Ostatak emisije govorimo o odbojci. Na odbojkaški kamp u Čapljinu stigla su velika svjetska trenerska imena. Naša ekipa posjetila je treninge i uvjerila se u odličan rad.
Čapljina je po prvi put domaćin odbojkaškog kampa za mlade. Velika imena hrvatske i svjetske odbojke stigla su u Čapljinu kako bi svoja znanja prenijeli na mlade i talentirane igračice iz cijele Bosne i Hercegovine. Na kampu sudjeluje njih 135. Ja prije 10 godina sam bio zadnji put u Čapljini i drago mi da sam ponovno došao i ovaj kamp je nešto novo za ovu sredinu i ja mislim da će još više mladih potencijalnih igračica i igrača iz ovog miljeja ovdje, Čapljina i oko Čapljine, dati puno novih mladih aseva. Onako kad te počne gledati onako očima i vidiš da se upijaju, tebi je odmah vidiš, odgovor je taj da ona hoće, da ima karakter, da razmišlja o tome što si rekao i da pokuša to realizirati što si joj rekao. Ne, to je velika stvar. Radi se o odbojkašicama uzrasta 1998. godište i mlađe, a naglasak kampa je na tehnici, taktici i uigravanju. Na prvim treninzima najveća pažnja pridavala se tehnici. Svaki trening, pa i kada ste najbolji igrač na svijetu, počinje sa osnovnim vježbama, a to je tehnika. Naravno, kroz ovaj period ćemo raditi sve elementi, taktiku, tehniku i igru, što nam je strašno važno. Uz sjajne trenere koji su stigli iz Hrvatske, možemo se pohvaliti kako i u Hercegovini imamo dobre stručnjake koji već rade u kadetskim i juniorskim reprezentacijama. Kao i igračicama i trenerima će suradnja s velikim imenima, poput braca Jankovića, Ljubomira Travice i drugih, dobro doći. Izuzetna mi je čast i moja i svih ostalih sudionika ovdje iz našeg kluba, Bojkaškog kluba Čapljina, u suradnji sa HAOK Mladost, da smo doveli stvarno zvučna svjetska imena u odbojci i da ćemo surađivati sa njima, raditi idućih nekoliko dana. Ja se nadam da će djevojke i svi sudionici zaista uživati u odbojci i naučiti puno novih stvari, usavršavati se itd. Organizatori su već prve godine podigli ljestvicu kvalitete ovog kampa. Nadaju se kako će ovo postati tradicija. Jedan od najvećih ikad u ovom sportu je Vladimir Braco Janković. Iskoristili smo priliku i kratko porazgovarali s ovom živućom legendom. Prije 10 godina sam bio zadnji put u Čapljini i drago mi da sam ponovno došao i ovaj kamp je nešto novo za ovu sredinu i ja mislim da će još više mladih potencijalnih igračica i igrača iz ovog miljeja ovdje, Čapljina i oko Čapljine, dati puno novih mladih aseva, kao što znamo da je to bio mali Smećer Ljevak iz Čapljine koji danas igra u reprezentaciji korektora, onda ova mala koja je igrala sada Barbara odlična igra, tako onda je bila Ilijana tu svoje vremeno. Tako da su to uzori za ovu djecu koja će itekako vući i njih da i oni dođu do tog nivoa i do te kvalitete. Evo, radili ste već neke prve treninge, kako ste zadovoljni, kako cure reagiraju, to su ipak mlade cure. Je, onako kad te počne gledati onako očima i vidiš da se upijaju, tebi je odmah vidiš, odgovor je taj da ona hoće, da ima karakter, da razmišlja o tome što si rekao i da pokuša to realizirati što si joj rekao. Ne, to je velika stvar. Znači, cure su željne rada. Jesu, željne su, potencijalne su, vidi se da su već na jednom zavidnom nivou gdje se može trener itekako pokazati sa jednim kvalitetnim vođenjem da te cure i ekipno i individualno idu naprijed. Evo, vi ste kao trener ostvarili velike uspjehe kao igrač, evo možete nam reći ovo u skorije vrijeme trenersko neke najveće uspjehe, znamo da ste osvojili i onu Kup najveću titulu. Kup evropskih prvaka sigurno mi je ostalo u najboljem sjećanju, ali tu je bilo i lijepih rezultata. Izbornik sam bio slovenske reprezentacije pa smo osvojili jedan srednje evropski kup. Onda sam sa ekipom Padove bio vice šampion Europe jedne godine gdje mi je Travica igrao u mojoj ekipi. Onda sam bio u Beču prije 3 godine pa sam sa jednom ekipom Beča došao do brončane medalje što je za njih bio veliki rezultat. Ali više sam usmjeren da učim ove mlade, da radim sa mlađima, da pokušam koliko je god moguće i trenere obrazovati i igrače na koji način najbolje mogu da reagiraju.
Treneri su tu mnogi s vama ovdje iz cijele Hercegovine koji su već i uspješni trener, ali sigurno da od vas mogu mnogo toga naučiti. Sigurno. Velika stvar već se vidi na njima da su puno napravili, ali sam im stalno govorio da uče dok su živi. Znači mogu napredovati iz koraka u korak, ali najvažnije ono što vidim kod njih, oni sami prate evoluciju tog sporta. Evo, baš razgovaram, jeste vidjeli ovo, kako igra naša svjetska liga, kako se igralo ovo. Točno vidi se da oni prate i da njima neće izmaći, ni jednog trenutka neće, ono što je ključno, da ih nauče, da izvuku te svoje djece maksimum. Koji je to maksimum, da li je to reprezentativni maksimum, da li je to samo senjorski, da li je to samo nivo s kojim će on, taj mladi igrač živjeti danas u sport i taj sport će mu dati i itekako visoki suport za njihov daljnji životni put, egzistencijalni put i u životu će mu odbojka pomoći. Ja ne bi bio još na nogama da meni ta odbojka nije dala taj elan i tu energiju. Uglavnom, bitno je da se svaki dan napreduje, vidimo da ste vi u dobroj formi. Je, dobro je sa formi. Znaš, kad postaneš u dobroj formi, tako i ti si igrao nogomet. Kada i drugi uz tebe su ti koji imaju želju, energiju i onda te to povuče. Ja se sjećam kad igram tenis pa igram s jednim koji je bolji. Ja daleko najbolji sam u toj situaciji. Znači, velika je stvar da oko boljih se okupe i ove slabije i automatski na taj način će ići čitav tim, čitava grupa. Ne? Je li tako bilo i u vašoj igračkoj karijeri, ostvarivali se sjajne rezultate? Znaš kako, to ti ono stare vremena, odbojka ono vrijeme bila sporija, jednostavnija i tako, ali svejedno divni su ti to uspomene, internacionalizam je bio veliki, proputao si sve zemlje, vidio si ljude kako žive u drugim zemljama, koje su dobre strane, koje su loše. Tako da u reprezentativnom i klupskom, naravno u klupskom mladosti gdje sam igrao dugi niz godina, osvojili smo veliki broj titula Jugoslavije, u ono vrijeme bila Jugoslavija. I to mi je strašan jedan, kako bih rekao, zalog da i u trenerskom pozivu te igračke moje pozitivne strane prenesem i na druge. Mi malo mlađi ne pamtimo vaše velike uspjehe kao igrače, pa nam možete reći neke od njih. Pa ajde, prvo sa mladosti vice šampioni Europe. Sad kad ti kažem koja godina, onda ćeš se 64. A onda sam sa reprezentacijom osvojio 3 puta mediteranske igre. Zlatnu medalju smo osvojili, onda sam na univerzijadi u Budimpešti osvojio brončanu medalju. Tako da je bilo i medalja i bilo je ovoga, ali bilo je i normalno i poraza i neraspoloženje i ovo. Sve to mora čovjek proći, nije sve idealno. Znači, dobre strane i loše treba uvijek poštivati i treba popraviti one koje su lošije. Evo, rekli ste da je odbojka mnogo napredovalo na vrijeme kad ste vi bili igrač za razgo sada kad ste trener. Ja mislim da je odbojka strašno napredovala. Svake godine dolazi nešto novo. Uglavnom, strahovito je dobila na brzini, strašno je dobila na karakteru tih igrača. To su pravi profesionalci koji od jutra do navečer žive za tu odbojku. I taj model igre koji je danas, to je tako spektakularan da je odbojka postala jedan od najpopularnijih sportova i na olimpijskim igrama nema slobodnog mjesta kada se igra ta odbojka. Dokad ćete vi biti u odbojci i učiti ove mlade? Dok god sam na nogama, dok god mogu sa vama mladima da komuniciram, jer ja ti kažem, život sa mladima, preuzimaš neke njihove veselosti, njihove zaprkancije, znaš, ovo, tako da ta moje godište ne vidim u podređenom položaju, nego se poistovjećujem sa vama mlađima. Znači, ovi vas mlade uče nečemu novome i u starijoj dobi. Tako je, bravo, odlično si rekao, jasno. I to tako treba ići i kod drugih. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu i želim vam mnogo sreće. Ajde i vama isto sve najbolje. Ljudi koji poznaju ovog gospodina svjesni su njegovih kvaliteta, kako igračkih i trenerskih, tako i ljudskih. Pa iznimno teško je profesora Vladimira Bracu Jankovića opisati u par riječi. Ja ću pokušati, pošto bi on bio i trener i profesor na fakultetu, a također mogu se pohvaliti i da mi je osobni prijatelj.
Vladimir Bracov Janković je osoba koja ima strašno puno životnog iskustva, igračkog iskustva, trenerskog iskustva i koje je svo to svoje znanje, bez obzira na kojem od ovih polja koje sam nabrojao, nesebično prenosi na mlade. Osoba koja voli sve ljude, osoba koja voli odbojku, osoba koja nije zavidna i uistinu osoba od koje sam dobio ja osobno i svi drugi ljudi strašno puno i životnog i trenerskog i igračkog iskustva. Braco Janković je očito više od odbojke, očito je njegova ljubav prema odbojci. U 78. godini on prenosi znanje ovim mladima. Pa iskreno moram reći, možda je to i moja sramota ili ne, i danas će Vladimir Braco Janković neke elemente odbojkaške bolje napraviti od mene osobno. U kondicije radi i ja osobno i mislim dok Braco Janković radi u odbojci da će i živjeti. Do tad bojim se onog trenutka kad ne mogu prenositi i raditi da će nam i otići. Jednostavno, mi smo presretni što je jedna takva osoba, jedna takva veličina, jedan takav čovjek u našem gradu. Na kamp u Čapljinu stigao je i Miroslav Aksentijević, izbornik Hrvatske ženske odbojkaške reprezentacije. Oduševio se talentom koji posjeduju igračice iz Hercegovine i najavio kako će i u budućnosti pratiti rad ljudi iz Čapljine. Prije svega, pozdravio bih sve gledatelje. Veliko mi je zadovoljstvo. Evo, tu sam već dva dana. Već sam upoznao puno ljudi, jedna srdačna, topla, normalna atmosfera, radna prije svega sa ovom djecom. Normalno da nakon reprezentativnih obaveza sam iskoristio priliku doći, uzimajući u obzir da veliki broj igračica u prošlosti, a vjerujem u budućnosti, u sadašnjosti sve znamo, imamo iz ovog podneblja i logično je bilo da Odbojkaški savez, naravno uz mladosti i ovdje lokalne klubove i nacionalnu federaciju, organiziramo ovako veliki kamp. Veliko je zadovoljstvo biti sa ovako velikim imenima. Moram reći da sam od profesora Jankovića, iz njegovih knjiga smo sve učili, od gospodina Travice, jednog od najvećih trenera koga poznajemo, mislim koje imamo uopće tu, smo svi učili također odbojku. Gospodin Lovrinov, trener mlađih dobnih kategorija, dakle ono najbolje što smo u ovom trenutku imali na raspolaganju, evo stavili smo se svi u svrhu da ovoj mladoj djeci damo kvalitetan prvenstveno obuku i njihovim trenerima kako bi u perspektivi bili još kvalitetnije i još bolji. Meni je fenomen prirodni da ovoliki broj potentne djece, talentirane, fizički sa fizičkim predispozicijama, fenomenalni smo sreli već tu, a neke od njih su već stigle i do seniorske reprezentacije ako su debelo u kadetskom uzrastu. Kako je uopće došlo do suradnje da ovako velika svjetska, hrvatska, srpska imena dođu ovdje u Čapljinu? Evo, kako se vi osjećate ovdje među ovim mladim ljudima? Pa gledajte, meni je veliko zadovoljstvo uopće bilo promovirati prvo ove mlade igračice. Ja sam tu Boženu Butigan i Ivu Pažin prvi put vidio u prvom mjesecu na nekim kadetskim kvalifikacijama. Čuli smo da postoje potentne i kvalitetne igračice, talentirane. Iza toga odmah je slijedio poziv u seniorsku reprezentaciju. Iako su premlade, sigurno da imaju tu svoje mjesto. Ne je lako izdržati i istrpeti njihovo dorastanje, ali vjerujem da u vrlo bliskoj budućnosti će krenuti veliki rezultati, jer je potencijal ogroman. Po cijelom svijetu, evo nakon Grand Prix serije, praktički su nam svi iskazali divljenje kad su vidjeli koliki broj talentirane djece imamo sad. Ovih 5-6 cura koje su prošle Grand Prix Tour su pokazale jedan veliki potencijal, iako su igrale sa puno oscilacija, što je normalno kad igrate sa ekipama koje su u prosjeku 7 do 10 godina starije od vas, znači ne možeš biti konzistentan i imati kontinuitet. Međutim, s druge strane, u onim pojedinim momentima kad su bili zablistale, su nam dale i nama trenerima motiv i sigurno optimizam i ulili samopouzdanje da smo donijeli ispravne odluke kad smo ih involvirali u seniorke. Jović, vidimo ovdje da ste uočili neke mlade, talentirane igračice na kojima će se možda i graditi reprezentacija i Bosne i Hercegovine, Hrvatske i ostalih. Jeste li zadovoljni ovih dva dana? Ističu li se neke možda koje ćemo vidjeti naravno u budućnosti? Gledajte, nisam zadovoljan, nego sam šokiran, ali ne samo ja i Lovrinovi i Ljubo Travica i Braco Janković su ostali šokirani nakon prva dva dana kampa. Da postoji 5 ili 6 cura iznimno talentiranih i obdarenih. Dakle, to su vam dijamanti. Dakle, zahvalni smo ovim ljudima
da su prvo ih animirali da dođu u odbojku, onda su ih obučili da prikažu ovdje razinu, da se već može prepoznati ko je talenat. Dakle, zaista maksimalan respekt lokalnoj organizaciji, trenerima koji su tu djecu doveli evo nama na ruku da imamo šansu raditi sa njima. A sad znate kako ide sa dijamantima. To je jedan dugotrajni proces. Da bi došli do punog sjaja mora proći puno vremena, rada, truda i odricanja, ali veliko je zadovoljstvo evo, da velim da dijamanti postoje. Dakle, evo, na nama je sva odgovornost, da vjerujem da ćemo svi skupa dati maksimum svoje. Evo, ja obećavam da ja kao trener seniorske reprezentacije ću voditi maksimalnu brigu o tome, ali i svi ljudi, treneri, ovo su ugledni treneri, ozbiljna svjetska imena, autoriteti, da ova djeca dobiju maksimalne uvjete za nesmetan i optimalan razvoj. A također siguran sam da postoje one koje tu trenutno nisu izletile, a u perspektivi će sigurno biti. Dakle, da je ideja da kroz ovu suradnju, koja će biti sigurno dugoročna, uspijemo napraviti planove i programe koje će nam izbacivati još više djece na obostrano zadovoljstvo. Spomenuli ste Grand Prix koji se održao u Varaždinu. Kako ste zadovoljni nekim rezultatima i ovim djevojkama? Da, gledajte, prvo bila je izuzetno hrabra odluka sa takvom ekipom igrati Grand Prix. Prošle godine smo ga igrali sa najjačim sastavom i bili smo prvi, bilo je to veliko zadovoljstvo. Međutim, negdje kao trener sam znao da me u vrlo bliskoj budućnosti očekuje podmlađivanje. I onda donijeli smo odluku da kroz ovo ljetni Grand Prix, ako smo u jačoj skupini, pružimo priliku igračicama poput Božene Butinja, Katarine Luketić, Lare Štimac, Ema Strunjak je već igrala lani, Katarina Pavičić i ovih 5-6 imena koje sam nabrojao sigurno su pokazale da mogu i spadaju u sam svjetski vrh u svojoj generaciji. Nažalost, bilo je puno oscilacija pa smo neke setove vrlo lagano gubili. Neke setove koje smo praktički dobili smo gubili, ali velim, to je normalno uzimajući u obzir da su to mlade igračice. Za par godina vjerujem da će postati ozbiljni svjetski igrači, tu nema uopće nikakve dileme. Na nama je samo budemo strpljivi i istrajni i rezultat, evo ponovit ću, još jednom mora doći. Bili su tu turniri u Argentini i Kazahstanu, mlade igračice se razvijaju, nadamo se za par godina možda nekim ozbiljnijim rezultatima. Gledajte, možete misliti kako je njima, kad su iz njihovog ritma natjecateljskog, da velim natjecateljskog pod znacima navoda, dakle dječja odbojka, najveće utakmice ovim mladostašicama su otići u Kaštelu, Rijeku ili Osijek, eventualno Novu Gradišku. Sad promijeniš kontinent, promijeniš vremensku zonu za 6 sati, promijeniš godišnje doba i dođeš i igraš pre 6000 ili 7 publike, nije lako gledati televizijski prijenos, gledate cijeli svijet. Bilo je to jako teško nositi se s njim, ali moraš proći tu fazu karijeri koju je izdržao, a vjerujem da do sada nismo imali problemi sa jednom, da će vrlo brzo ovo, kako ste i vi rekli, nagrada za to stići. Jednostavno, one dobile su priliku za vrhunsko sportsko odrastanje, na nama je da kao treneri i kao organizacija to i servisiramo i izdržimo i da im damo priliku da se sijaju puno sjaja. Evo, ponovan vaš povratak u hrvatsku reprezentaciju bio je prije skoro 2 godine. Evo, kako je tad stanje bilo u odbojci, evo, kako ste zadovoljni ove 2 godine, mislimo da ipak ide na bolje. Svakako, evo, ja sam u drugi mi mandat tu, bio sam od 2007. do 2011. Sad mi opet zapalo u ovu smjenu generacija. Moraju se donositi teške odluke, moraš biti hrabar za to. Moje veliko zadovoljstvo, imam veliku podršku organizaciji. Puno je bolja situacija, to moram reći, imamo fenomenalnu suradnju sa odbojkaškim klubom mladosti i sa federacijom. Dakle, jednostavno imamo taj link povezan, što je i prirodno da imamo te poveznice. Na nama je da se ispomažemo obostrano, onaj moj osobni utisak je da postoji jedan ogroman optimizam i vjera da se može napraviti neki iskorak. Za veći iskorak morao se napraviti ovako radikalne potezi. Nije lako ići po svijetu, gubiti utakmice, pritisak je ogromni. Nije lako ni meni nositi se s tim, međutim, kad me ovako veliki autoriteti odbojkaški podržavaju, logično da će i ovi ljudi koji su uz njih razumjeti o čemu se ovdje radi. Ko ovo razumije, vrlo jasno znam šta će se dogoditi u budućnosti. Puno ljudi diljem svijeta, ljudi koji su ozbiljni u bordu svjetske federacije, koji su bili po ovim turnirima kao šefovi natjecanja, su došli i iskazali divljenje da smo imali uopće hrabrosti doći sa tako mladima, a s druge strane i oni su složili s nama da su to veliki talenti. Dakle, imamo negdje smo usaglasili se oko toga da imamo veliki potencijal, na nama je sad da strpljivo radimo. Što je najbitnije za ove mlade igračice, što biste ovako najviše istaknuli?
Evo ono prvo što bih ja i stalno igrače ponavljam, da je upornost i istrajnost jedini put. Dođu trenuci kad je nešto zabavno, lako, jednostavno, međutim s druge strane dođu i oni teži trenuci. Kad izdržite sve to, kad to uđe kad imate dovoljnu snagu da se ne bavite prošlošću, već da vas vodi ono što, u što vjerujete u budućnosti, to je sigurno ispravna filozofija i način da se postane vrhunski. Evo ja bih poručio ovim prvenstveno ovim odbojkaškim djelatnicima, ovim ljudima koje niste snimali, koji ne daju izjave. Dajemo izjave mi, seniorski treneri, po reprezentacijama smo, vidimo se na televiziji. Ja im iskazujem najiskrenije divljenje i zahvalnost onima koji su profesori u školama, koji odvoje svoje privatno vrijeme kroz odbojkaške sekcije, provode dane s tom djecom, educiraju ih, oni su praktički drugi roditelji. Oni su u stvari de facto ti stvaralci i njima pripada sva ta slava. Mi dobijemo samo, imamo sreću da sam ja, evo sad sam ja, mislim da imam životnu i sportsku sreću, da sam u prilici da radim sa tako kvalitetnom i mladom i odlično selektiranom djecom. Dakle, ovom prilikom bih se zaista najiskrenije zahvalio tim ljudima, želim da istraju u svom poslu, evo, a probat ću sve kao trener seniorske reprezentacije sa ove pozicije, da i mi kao matična federacija, ali odbojkaški savez, pomognemo i tim ljudima da se razvijaju i da imaju što bolje uvjete za rad u budućnosti. Evo za kraj našeg razgovora, vaši neki planovi za budućnost, odnosno budućnost reprezentacije? Svi planovi vezani za ovu selekciju. Imao sam puno nekih ponuda za ići, i čak mi federacija pustila olimpijski odbor, međutim, jednostavno ušli smo u ovaj projekt jako ozbiljno, vjerujem da ćemo i kako bih održao sav fokus na to, praćenje tih igračica, sigurno će ćemo se mi još viđati i tu i po ovim utakmicama ovdje u federaciji, a svakako i po Hrvatskoj. Dakle, i Lovrinov i ja smo odlučili da sad kroz ove 3-4 godine se maksimalno posvetimo reprezentativnim selekcijama, a rezultat vjerujemo da će doći brže nego smo planirali. Hvala vam na izdvojenom vremenu za našu TV i to vam od srca želimo. Hvala vam, sve najbolje. Bilo bi to sve za večeras, dragi gledatelji. Naravno, gledajte nas i idućeg ponedjeljka o 20 sati. Do tada lijep pozdrav. We'll be right back.